Dobar dan, poštovani gledatelji. U jeku afere Janaf, u okviru koje su uhapšena i dvojica gradonačelnika, vlada najavljuje donošenje novog zakona koji bi trebao osigurati transparentnost lokalnih proračuna. U studiju Večernjeg lista s nama je bjelovarski gradonačelnik i predsjednik HSLS-a, gospodin Dario Hrebak. Gospodine Hrebak, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i vama. Krenimo od traga, znači od zadnjeg. Danas ste izjavili da i premijer Plenković i predsjednik Milanović svojim izjavama rade pritisak na pravosuđe. Možete li obrazložiti u čemu se sastoji taj pritisak? Dakle, svi mi koji sudjelujemo na ovaj ili onaj način u politici, u visokoj politici, mislim da bi se trebali kloniti toga da uopće komentiramo ishode određenih, u ovom slučaju izvidnih radnji još uvijek. Dakle, istraga tek nastupa nakon uhićenja spomenutih osoba. Međutim, ono, ja sam rekao općenito, dakle, da i predsjednik Sabora i premijer i predsjednik Milanović posebno, jer ovih nekoliko izjava koje on dao su vrlo, rekao bih, vrlo su i upitne, a i šalju lošu poruku. Sad ću vam reći konkretno. Jučer mi je bilo baš zanimljivo gledati gospodina Ranka Ostojića kako se znoji nakon izjava gospodina Milanovića. Naime, o čemu se radi? Dakle, ako mi želimo imati pravnu državu, a ja sad govorim ovo iz perspektive svjetonazorskog liberala i kriminaliste, dakle, poznajem tu struku. Ako mi želimo imati pravnu državu, onda pravna država funkcionira, dakle, na način da znamo koja je trodioba vlasti, dakle, izvršna vlast, zakonodavna vlast i pravosudna vlast. Pravosudna vlast, dakle, je mora biti neovisna i nikakve informacije, tu se ne slažem s gospodinom Milanovićem, ne može se dogoditi da predsjednik vlade zna informacije o cijeloj istrazi. On može biti upoznat i to je u redu da bude upoznat neposredno 2 ili 3 dana nakon što se nešto dogodi, ali s druge strane... Što znači nakon što se nešto dogodi? Što? Nakon, dakle, što neko nakon što bude se uhapšen? Nešto dogodi u smislu da se treba, dakle, dogoditi određeni događaj koji je bitan iz razloga nacionalne sigurnosti, koji je, ajmo reći, ovakvih razmjera kao što smo to mi vidjeli. Dakle, tada možda da, a i upitno da li i tada. Međutim, da se vratim, ovo je jako bitno da raščlanim. Dakle, gledajte, koja je to loša poruka i zašto sam gledao gospodina Ranka Ostojića kako se znoji dok je odgovarao na navode što je gospodin Milanović izjavio. Gledajte, 2014. gospodin Ostojić je bio ministar unutarnjih poslova. Gospodin Milanović je rekao da je sve znao. Dakle, ispada po tome da su oni u njegovom uredu dogovarali koga će se hapsiti. S treće strane, tad se 2014. gospođa Lovrić Merzel je bila, dakle, uhićena i po toj logici gospodin Milanović je znao, ako kaže da je sve znao, dakle, znao je sve detalje vezane za istragu. To je nedopustivo po meni da se događa u jednoj razvijenoj demokratskoj državi. Dakle, moje mišljenje, ministar unutarnjih poslova, ajmo se prestati igrati politike, ajmo vidjeti ono što je kod nas u normativnim aktima zapisano i kako bi se mi kao pravna država trebali ponašati. Dakle, ministar unutarnjih poslova, a to barem znam jer sam 12 godina radio u tom sustavu, jedino isključivo o čemu bi trebao brinuti, da li je policajac ispravno plaćen za svoj posao, da li se vozi u ispravnom vozilima, da li ima sve ono što je potrebno od sustava naoružanja, svega onoga što je bitno da jedno ministarstvo funkcionira, da li je tom policajcu stavljeno da može s tim raspolagati. Sve drugo, dakle, vezano za istrage i za izvide, provode DORH, USKOK i glavni ravnatelj policije na čelu s ravnateljstvom. Možemo se složiti da vrh vlasti ne treba znati detalje istraga i ne treba ih u ostalom ne zanimati znati sve istrage. Međutim, mi smo ovdje u tijeku ovih izvida imali imenovanje gospodina Kovačevića na čelo Janafa na još jedan mandat. To je ipak jedna situacija u kojoj se može postaviti pitanje, zapravo u pitanje je doveden investicijski ciklus Janafa, a ukoliko je rađen ovako kako DORH sad tvrdi, odnosno kako se tvrdi u kaznenoj prijavi, ukoliko je rađen na nekakvim koruptivnim radnjama, nemala šteta će nastati za državu. Nije li to situacija u kojoj bi netko trebao upozoriti premijera da osoba koju namjerava imenovati na tako važno državno, na čelo tako važnog državnog poduzeća, ima nekakvih problema, jel? Ne, gledajte, prvo i osnovno što tu treba naglasiti je visoka profesionalnost onih ljudi koji su radili i izvide i cijelu operaciju. Naime, tu se radi o tome da godinu dana su određene osobe bile pod mjerama i te mjere nisu pukle. Sad mi govorimo nešto o curenju podataka, sve u redu, ali to je bilo 2 do 3 dana curenja podataka, dakle, prije nek završene ove aktivnosti. Vidio sam danas i neke izjave gospodina Nobila, možda je to i nije bilo curenje podataka, o tom potom. Međutim, godinu dana nitko nije znao da je čovjek, čak i ni SOA,
očito ovoga koja je možda trebala upozoriti, očito da nije znala za te detalje, barem po ovome što ja iščitavam iz medija. Dakle, to je dobro. Vjerujte mi, ja znam da netko je trebao znati. Ne može se to tako u državi funkcionirati da neko treba. Gledajte, znači, ja mislim baš zato da premijer Plenković nije znao za ovo, jer da je znao, sigurno ne bi stavio gospodina Kovačevića. Pa na kraju krajeva nastala mu ogromna šteta. Zamislite, i ovu, sad da se vratimo 3 mjeseca unazad, gdje je Plenković bio u pravu. Dakle, pa zašto bi on, da on sad sve to zna, zašto bi on Josipu Rimac, pa onda bi vjerojatno zaustavio istragu ili prije da bude izbora ili poslije izbora. Zašto bi si ono napravio cijeli onaj košmar da je to znao? Zašto bi, dakle, ja mislim da je dobro da izvršna vlast ne uređuje istrage i ne kontrolira dinamiku kako se istrage, pardon, izvide. Da se ne kontrolira kako, na koji način izvidi idu, kojim tijekom. Kako onda možemo protumačiti situaciju u kojoj premijer Plenković zajedno sa bivšim glavnim državnim odvjetnikom gospodinom Cvitanom saziva konferenciju za novinare na kojoj obavještava javnost da se došlo do novih spoznaja u istrazi oko putnih naloga, odnosno u slučaju Saucha. Je li to tada bilo pokazatelj nečega što se nije trebalo događati? Onda? Ne, ja sam čitao taj dio i baš sam se vratio jer neko je na društvenim mrežama objavio taj članak kada se dogodio. Ja sam baš gledao ovoga i pročitao sam taj dio. Dakle, oni sami, stručne službe vlade su vidjele da se nešto događa, obavijestile su glavnog državnog odvjetnika, to nas inače zove kaznena prijava. Kaznena prijava je po struci bilo koja obavijest dana državnom odvjetništvu. Dakle, oni su obavijestili državno odvjetništvo da im je nešto sumnjivo, da se nešto što događa i napravili su konferenciju da obavijeste javnost, dakle, da su podnijeli kaznenu prijavu. Pa ja isto tako u obnašanju svoje dužnosti gradonačelnika, kada vidim da se nešto događa, a imao sam nekoliko takvih situacija, prvo što sam učinio, obavijestio sam nadležne institucije, dakle, ili bilo policiju, bilo državno odvjetništvo i nakon toga sam napravio pres konferenciju. Ja znate zašto? Zato što bi mi neko vrlo vjerojatno optužio da se nešto išlo zataškavati. Dakle, prvo obavijestim nadležne institucije, nakon toga idem u medije, dakle, da ne bude ispalo da nešto zataškavamo, želim da se bude maksimalno transparentno. Tako da ne vidim tu ništa sporno. Ako vi pronađete u obnašanju svojih dužnosti, djelokroga svojih djelatnosti, pronađete nešto što je kazneno suspektno, pa vaša je dužnost i obveza da to prijavite nadležnim institucijama. Dobro, sad je u tijeku recimo imenovanje državnih tajnika, odnosno očekujemo ga. To je jako zanimljiva tema. Da, naročito s ovog aspekta. Točno. Sad se vjerojatno provode nekakve sigurnosne procjene. Po ovom što ste vi rekli, zapravo SOA ne može ni na koji način dobiti od državnog odvjetništva podatak da je neko negdje u nekakvom korupcijskom problemu. Ne samo to. Ja sam imao jedan istup prije nekih godinu dana kao predsjednik HSLS-a gdje sam rekao da je jako zanimljivo. Ja sam bio inače državni tajnik i kao državni tajnik morao sam proći sigurnosnu provjeru dok ministri to ne moraju. To je jako zanimljivo. Dakle, državni tajnik mora proći sigurnosnu provjeru, a ministar... I niže razine. Dakle, tu smo mi malo onako nekonzistentni u smislu što su to sigurnosne provjere. I mene isto, evo recimo, iznenadilo, što je možda i dobro i loše, sad ovisi kako uzimamo kontekst, negdje sam pročitao da je gospodin Kovačević prošao sigurnosnu provjeru. Da. Tako da, sad, da li je to dobro ili nije dobro, s jedne strane je dobro zbog toga što su očito ova tri, dakle, USKOK, DORH i policija, dosta dobro vodile izvidne mjere, pa SOA nije to niti znala. S druge strane, možda ipak to SOA trebala znati jer se ona brine za nacionalnu sigurnost, a mislim da je nacionalna sigurnost ipak čelni čovjek JANAF-a. Tako da tu sad možemo razgovarati. Ono što opet kažem, naglašavam, što me čini izuzetno zadovoljnim, jer 12 godina sam radio u tom sustavu, a to je upravo to da godinu dana su mjere bile primjenjivane, a nigdje ništa nije procurilo. Dakle, uopće ne sumnjam niti u profesionalnost djelatnika USKOK-a, DORH-a, niti policije. Dakle, i to me posebno veseli i drago mi je da nije nitko znao niti premijer, niti predsjednik države. Iskreno, s te strane mi je drago. Da li je SOA to trebala saznati i prenijeti, ne bih ulazio u taj segment. Da, ali sad imamo mislim u tijeku su sigurnosne provjere za ljude koji će biti državni tajnici. Treba li sad SOA pitati u DORH-u, radite li nešto protiv tih ljudi. Dakle, niko ne mora iznositi bilo kakve izvidi, detalje. Ali idemo ovako, gledajte. Izvidi nisu dokaz krivnje. Dakle, izvidi su samo preliminarne mjere koje policiju, državno odvjetništvo upućuju na to treba li protiv nekoga pokrenuti istragu. Ljudskih prava, ali nije ljudsko tako pravo je biti, ne znam, državni tajnik u nekom ministarstvu. Bilo bi politički oportuno i zdravo za društvo procijeniti da ako se oko nekog
postoje određene sumnje, najbolje da ga se zaobiđe barem u jednom ciklusu. Bilo bi, i ja vas shvaćam u tom segmentu, kažem, svjetonazorski sam liberal, kriminalist po struci i uvijek tu pokušavam balansirati. Ali gledajte, to prepustimo pravnim stručnjacima da oni ipak donesu odluku jer naglašavam, mi nismo policijska država, mi smo demokratski sustav, vladavina prava i ja želim živjeti u tom saznanju. Gdje će granica biti pomaknuta, mislim da ipak bolje da ja ne komentiram u ovom trenutku kao političar, nego da to komentiraju pravni stručnjaci, što je bitnije za državu, da li zaštita ljudskih prava ili interes da se zaštite nacionalni interes i na kraju krajeva da imamo pravdu zadovoljenu. Iz ovo što ste rekli, pretpostavljam i da nećete podržati prijedlog dijela oporbe da se osnuje istražno povjerenstvo koje bi pokazalo zbog čega pucaju mjere. Pa gledajte, mislim, to je pravo oporbe, da se razumijem. Ja tu nemam ništa protiv. Naravno da se sad pokušava i oporba, ovdje pogotovo one stranke koje ne čine ovaj duopol SDP-HDZ, pokušavaju se tu nametnuti sa temama i to je legitimno, demokratski i tako dalje. Hoćemo li s tim nešto posebno dobiti? Nisam siguran. Ja bih volio da mi ustrajemo na ovome. Ovo mi je dobro da je predsjednik vlade rekao da nije znao ništa. Iz nekih okolnosti mi možemo sa popriličnom vjerojatnošću reći da on stvarno nije znao ništa, zašto bi onda Kovačevićeva imenovao, a sve ovo sad okolo, ova nervoza koja se stvara, mislim da nije dobro. Mislim da nije dobro niti ovaj linč ko je sad ručao sa gospodinom Kovačević, ko je s njim dobar, ko nije. Ja recimo gospodina Kovačevića poznajem samo preko televizije, s njim nikad nisam bio niti na nikakvoj kavi, ali zato mislim da imam mogućnost mjerodavno to komentirati. Međutim, s druge strane kažem, trebamo se zadržati na ovom što je bitno. Činjenica je da određene stvari cure iz DORH-a, ali cure dakle, nakon što je priča praktički skroz završi. Ono što je, kažem, meni bitno je upravo to što mi ovo vraća povjerenje u institucije, jer sve ovo što sam gledao kako je određeno, mislim da je određeno vrhunski i profesionalno. Mislite da je vrhunski i profesionalno? Evo sami kažete, vi ste bili više od 10 godina u sustavu. Čujte, gledajte, ajmo budemo realni. Uhićen je jedan čovjek iz SDP-a, uhićen je čovjek iz HDZ-a i uhićen je čovjek iz HNS-a. Kad smo to zadnji put vidjeli? To se dakle, ne mora uvijek ovaj... Gledajte, znate, mislim, to je meni dobar signal. To je meni osobno znak da korupcija, pod ono što ja cijelo vrijeme zagovaram, korupcija ne poznaje stranku. Ona poznaje neodgovornog pojedinca koji je stavio svoj vlastiti osobni probitak ispred dakle, javnog interesa i za to će biti kažnjen. Dakle, SDP, HDZ, HNS, nema nijednog HSLS-ovca, to mi je bitno, ali iskreno i da ima jednako bih to tretirao. Neka kažnjavamo one i osuđujemo one koji su s imenom i prezimenom, nisu svi političari isti. Jedna situacija koja budi sumnju u javnosti se puno o njoj raspravlja je ona kad su policajci ispred takozvanog kluba gospodina Kovačevića upratili Peteka s vrećicama za koje sumnjaju i za koje tvrde da je unutra bio novac za mito. Zašto policija tada nije jednostavno uletjela i uhvatila u samoj primopredaji mita već ljude za koje sad sumnjiči da su gledajte, to učinili. I vi i ja možemo razgovarati samo o onome što smo pročitali ili vidjeli u medijima, a i to je upitno koliko je to istina. Ajmo početi pod pretpostavkom da je istina. Dakle, postoji određena pravila struke kako i na koji način se radi. Zato vam kažem, ja sam tu prepoznao jednu profesionalnost i shvatio sam iz riječi i ravnateljice USKOK-a gospođe Marušić koja je gostovala u jednoj emisiji na HTV-u, gdje je jasno, isto na takvo pitanje, jasno rekla, gledajte, mi se samo navodimo. Prva stvar je da kada se radi takva jedna sveobuhvatna operacija, ona je trajala godinu dana, dakle, slaže se mozaik koji tek na kraju nama laicima se pokaže kao nešto što je logičan slijed i nešto što je sasvim logično. Dakle, ovo je dakle, bilo, ako se ne varam, na Martinje. Dakle, mi ne znamo što su oni uhvatili u tim razgovorima prije, a što su uhvatili poslije. I gospođa Marušić je tad rekla, mi se navodimo samo jednom jedinim elementom. A ja se elementom. Nadam da su na temelju imamo li nečega dovoljno zaključili. Dokaza? Imamo li dovoljno? Oni su očito znali da je netko uzeo vreću s novcem i da je s tom vrećom s novcem došao, u tom trenutku došao u taj klub gdje je bio s tom vrećom novca. Pa ipak sad je teško dokazati da je to novac. Dakle, odvjetnik od gospodina Kovačevića već ja daje naslutiti kuće ići. Ja mislim da će to biti jako lako za dokazati da je to tamo bio novac.
novac jer imaju dakle banku, imaju razgovor sa službenicom. Dakle, neću dalje više komentirati, ali ovo što vidim meni osobno stvara jedan logičan slijed što se dogodilo, ali dajem za pravo ravnateljici USKOK-a koja je jasno rekla da postoji dvojba, da li su, to je njihova vjerojatno dvojba bila, da li su u tom konkretnom trenutku pod A imali dovoljno dokaza i pod B vjerojatno jedna želja da se u tu mrežu koju su oni očito isplali uhvati možda još neki igrači. I sad, da su oni tad uletili... Da su radi oni, se o čovjeku koji vodi koliko... Janaf, jer to je najvažnija energetska firma u Hrvatskoj. Znači, oni su htjeli vidjeti do veći igrač od njega. Oni su htjeli vidjeti do kud taj razmjer korupcije seže i da su to tad napravili, koliko sam sad ovaj dio vidio, izgleda da ne bi uopće se uhvatili ova dva druga gradonačelnika u tu cjelokupnu priču. Tako da, ne bi ali dalje... Ali možda ja proklizne... A dobro, možda, ovo je možda, već nešto mi dalje ne znamo. Tako, sad ćemo vidjeti što će istražne radnje pokazati, sad ćemo, vjerojatno će to izlaziti van. Ja se dalje više ne bih usudio komentirati. Sam zagovaram to da politika prestane komentirati odluke. Kažem i napominjem još jednom, zadovoljan sam kao građanin, znam kako sustav funkcionira i ovo mi se čini da je ovo izvedeno na jedan vrlo dobar način i daje mi jednu, rekao bih, nadu za optimizam da će doista institucije raditi svoj posao i da će doista to neometano raditi. Još jedan detalj koji je idemo još jednu stvar. Pa gospodin Barišić, pa on je bio visoko pozicioniran u, realno gledajući, nekim HDZ-ovim okvirima. Da je neko to znao, pa to bi spriječio. Dakle, nisam siguran da on bio ići protivnik unutar HDZ-a. Dakle, što hoću reći, nije se tu gledalo ko ima koju člansku iskaznicu, nego se gledalo opći interes i da se zadovolji pravna država. Dobro, recite još, spomenuli ste sad, kad ste pričali, ovo je možda tehnički detalj, ali vjerojatno će zanimati naše gledatelje. Vi kažete, policija je možda procijenila u tom trenutku kad je bila navodna primopredaja da nemaju dovoljno dokaza. Što to znači zapravo? Kad policija uopće smije upasti u neki prostor pod sumnjom da se tamo odvija kazneno djelo? Dakle, postoji u zakonu, ne znam sad na pamet, ali postoji u zakonu o kaznenom postupku, postoji točna definicija kada se mora uhititi, dakle kada je zapriječena kazna za zatvor dosta velika. Mislim da se radi o zapriječenoj kazni. Nisam dugo u tim poslovima radio. Dakle, znam da je 5 ili 10 godina zatvora. Ne znam sad, ne hvatite me za riječ. Međutim, to sigurno oni znaju i oni znaju što su trebali, što nisu. I ja mislim, evo, pa na kraju krajeva, ajmo, pustimo mene. Ja sam izvan tog sustava već jedno poprilično dugo vrijeme. Pogledamo samo što razni pravni stručnjaci iz raznih sfera, i svjetonazorskih, i odvjetničkih, i pravosudnih, i ustavno-pravnih stručnjaka komentiraju na ovu temu. Pa ja mislim da svi otprilike idu u istom ovom smjeru komunikacijskom kao što sam ja danas vama govorio. Više manje, gospodin Žganjer, on je bio na čelu USKOK-a, jutros je gostovao na HTV-u. I on tvrdi da su vitalni dijelovi vlasti mogli ipak ponešto znati o toj istrazi tamo gdje se radi o stvarima od nacionalne sigurnosti. Gledajte, to je sad ono što i ja, evo, ja sam sam vama sad danas rekao da ni sam nisam siguran, iskreno, to je sad pitanje pravne struke. Do koje mjere su oni to trebali znati, do koje nisu, i taj jedan omjer interesa da prorade institucije, rade svoj posao i ono da se zaštiti nacionalni interes upravo u ovom što ste vi rekli, da ipak se obavijeste. Dakle, tu se ja ne bih htio usuditi tako to komentirati bez određene pravne podloge u smislu pravnih stručnjaka. Idemo malo na lokalne financije, to je vaša tema, odnosno tema koju ste vi sami pokrenuli. Donosi se izgleda novi zakon. Dakle, Sabor u jednom danu skine imunitet trojici gradonačelnika. Nije li to porazno? Zapravo, koliko... Znate što je porazno? Nije to porazno. Znate što je porazno? Porazno je što nakon 30 godina saborski zastupnici dalje imaju pravo na taj imunitet. Ja ovo ne govorim iz nekih populističkih poriva. Ja ovo govorim stvarno. Što meni kao saborskom zastupniku koji ima čistu savjest, što meni treba da sam zaštićen imunitetom od kaznenog progona? Ja mogu shvatiti, neću ići populistički u ovom segmentu verbalnog delikta. Verbalni delikt. Ali gledajte, kakve veze ima verbalni delikt sa kaznenom odgovornošću? Dakle, ako imaš te razno raznih interesa koji žele zbog izgovorne riječi pisati kaznene prijave protiv saborskih zastupnica za uvredu, za klevetu, za povredu časti itd. Međutim,
zašto bi saborski zastupnici imali imunitet od kaznenog progona u smislu ovako teških kaznenih djela. Ja sam za to da to odmah ukinemo. Mislim, to se sjećam još pokojnog Jože Pankretića koji je o tome govorio. Zašto bi mi bili posebni kao saborski zastupnici? Zašto bi se, mi smo predstavnici naroda, predstavnici građana koji su nas izabrali, zašto bi mi bili iznad tog istog naroda? Dakle, to meni nema nikakve logike. Toga ćemo i to se prisjetiti kad se bude mijenjao Ustav, a ako se bude mijenjao Ustav. A sad, recite, evo, recimo, predsjednica povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa dužnosnika, Nataša Novaković, kaže da je korupcija na lokalnoj razini puno veći problem nego na državnoj razini. Slažete se s tim? Zbog čega? Pa gledajte, zato što prvo tu se radi o nekim, rekao bih, prvo zbog ovlasti. Ajmo recimo evo konkretno. Dakle, i taj segment je nešto što mene osobno smeta i tu ću se boriti da se taj dio promeni. Ja nisam lokalni šerif i ne želim biti lokalni šerif. Pazite, sad govorimo o velikim natječajima, tenderima, pročišćivači otpadnih voda, zbog konkretno u ovom slučaju o kojem pričamo. Trenutačno imate 19 milijardi kuna na potpisanih ugovora na području Republike Hrvatske koji će se ili se već izvode, ili su u fazi tenderiranja ili i ugovaranja, ili dakle ovoga su tu nekoj međufazi. 19 milijardi kuna. I ja kao gradonačelnik sam jedan jedini član skupštine društva Komunalac i vodne usluge grada Bjelovara. Zar to vama normalno? Znate što sam prvo učinio kad sam postao gradonačelnik? To ne znam da je i jedan gradonačelnik u Hrvatskoj napravio. Prvo što sam stavio, nisam se mogao nositi s tom odgovornosti i nisam htio, želio sam biti maksimalno transparentan. Stavio sam, to imam pravo, stavio sam, podijelio sam svoj jedan glas na tri dijela. Dakle, u skupštini Komunalca odmah od početka, od starta zadnje tri godine, je predsjednik gradskog vijeća iz HDZ-a, moj zamjenik za gospodarstvo i ja osobno. Dakle, svoj glas sam da podijelio naš dvije osobe kako bismo bili maksimalno transparentni i kako bi mene ograničili u mojim vlastitim ovlastima koje mi je zakon dao. To je bilo po vašoj volji. Treba li mijenjati zakon? Naravno da se treba. Gradonačelnici su lokalni šerifi, većina nas smo normalni, ali imamo i lokalne šerife koji ovo koriste za svoje vlastite probitke. Gradonačelnik imenuje u nadzorne odbore Komunalca vodnih usluga, gradonačelnik jedini član skupštine, gradonačelnik imenuje sva upravna vijeća. Pa gdje je tu gradsko vijeće kao volja naroda, volja građana? Sad nam je izmjena zakona, evo imamo prethodnu procjenu učinaka, nemamo detaljno zakon, hoćete predložiti, tražiti da se inicira. Ajde da budemo otvoreni i realni. Ja želim biti maksimalno korektan. Ono što sam uoči izbora dogovorio sa predsjednikom HDZ-a tad, gospodinom Plenkovićem, je bio transparentnost i tu smo se stisnuli ruke. Mnogi su se tad smijali, podsmjehivali upravo tome. Međutim, ja sam vidio neke određene smjernice u kojem zakon ide. Transparentnost će biti unutra. Dakle, ono što sam obećao građanima, pa i doživio podrugu i podsmjeh, to će biti isporučeno i to će vam biti prvi konkretan potez u smislu prevencije borbe protiv korupcije na lokalnoj razini zadnjih 25 godina. To neće riješiti pitanje korupcije, da mi ne želimo opet biti populista, ali konkretnim stvarima se bori protiv korupcije i svi pravni stručnjaci su rekli da je prevencija jedna od njih. Ovo je jedan mali segment koji sam uspio inicirati, koji sam uspio s koalicijskim partnerima unutar postizbornih i prijeizbornih procesa dogovoriti. I to je moj nekako bih nekakav doprinos ovoj cjelokupnoj borbi. Razne strategije, treba ih imati, razni, rekao bih, zakoni, izmjene, sve je to u redu, ali konkretne stvari. I recimo ono čemu ću, i danas sam imao konferenciju za medije na tu temu, što nama, badava nama što mi stavimo da zakonski su obvezni, dakle, gradonačelnici, načelnici, župani, svaku kunu prikazati kako se troši, ako ne stavimo i kaznene odredbe za one koji to neće činiti. A vjerujte, u dvije godine koliko ovu priču, ne samo ja, nego HSLS zastupa, transparentnosti da građani imaju pravo znati kako se troši njihov novac, u te dvije godine svega grad Bjelovar, Sveta Nedjelja, Zlatar i općina Omišlja su to napravili. Tu vam govori o otporu koji će se pružati na ovaj zakon, ali ja ću tu biti i HSLS će tu biti izuzetno vjerodostojan, konzistentan i borit ćemo se kao lavovi da to uđe do posljednje mjere, da se doista ono mora implementirati na način kao što to napravljeno u ovih nekoliko gradova i općina.
Dobro, još jedna priča između središnjih državnih i lokalnih vlasti u posljednje vrijeme bio je porez na dohodak. Čini se da je to riješena priča, da je vlada odlučila kompenzirati ipak to. Država će preuzeti fond za poravnanje u svoju blagajnu. Je li vam to sad riješilo kompletne manjke zbog promjena u porezu na dohodak? Gledajte, nemamo mi nikakve manjke. Gradovi su tu, ti, to možete vidjeti u službenoj rekao bih, podacima Udruge gradova. Mi ćemo sutra imati predsjedništvo Udruge gradova. Dakle, gdje su gradovi 10 ili 15 puta multiplicirali zadnjih 5 godina crpljenje sredstava iz europskih fondova. Mi smo pravi, rekao bih, gladijatori te borbe da za svaku kunu uzmemo... To je 70% čini mi se od onog puno. Što gledajte, ostane izvan velikih infrastrukturnih. Točno, gledajte, ja mogu samo reći, mislim da 70% otprilike, tako nešto. Gledajte, samo jednu stvar. Grad Bjelovar u zadnje 2 godine, naš izvorni proračun vam je nekakvih 80 milijuna kuna. Mi smo u 2 godine povukli preko 150 milijuna kuna vrijednih europskih projekata. Znači, samo grad Bjelovar. A tu još govori da ne govorimo o aglomeraciji o kojoj sam vam pričao, 260 milijuna kuna. Dakle, to je ogromno sredstva. I gledajte, vi morate dati svoj doprinos tim sredstvima. Da li to 10%, 20% ili 30%. Nismo sad u redu financijski, nije gradovima problem. Tu zahvaljujemo stvarno ministru Mariću, on ima razumijanja. Međutim, ovom porezu, ja kao liberal ću prvi se zalagati da se porez na dohodak smanji. Prvi ću to činiti. Ali ne na način da centralna država kaže aha, skinut ću to, ali na način da ukinem gradovima dodatna sredstva. Jer gledajte, 7, 8 ili 10 milijuna kuna što će oni nama uzeti, a ne kompenzirati, to vam znači barem 50 milijuna kuna koje mi nećemo povući. Svaki grad, županija ili općina. Dakle, i tu mi je drago da je ministar Marić shvatio opasnost ovoga. Ja sam, kažem, prvi koji će ići za porez na dohodak, ali to mora država stanjiti svoju rastrošnost i ostaviti istu količinu novca nama, a s druge strane pronaći uštede u vlastitom državnom proračunu. Jer budimo mi realni, 95% ukupnih državnih prihoda ostaje u Zagrebu, u centralnoj državi. Svega 5% ide k nama lokalno, a da vam ne govorim da mislim da je 1% toga čini grad Zagreb. Dakle, grad Zagreb nam uzima najveći dio od tih sitnih, malih 5%. Pa sve jedno, dakle, puno se nade polaže u novi mehanizam za oporavak, koji još uvijek ne znamo kriterije, ali jedno je jasno, tražit će se da su projekti u visokoj mjeri da utječu na digitalnu i zelenu transformaciju. Koliko čujemo, ministarstvu je zadnjih mjesec dana pristiglo čak nekakvih 6000 projekata ukupno. Strašno puno projekata, evo, ali samo grad Bjelovar preko 300 milijuna kuna. Koliko je od toga zapravo, svi čekamo tu digitalnu transformaciju, međutim ona se više manje svodi na informatizaciju nekakvu. Ne postoji, ne vidimo nekakve jednostavnije procese, procedure, znači pojednostavljenje, ono što bi se očekivalo, što je srž digitalizacije. Koliko vi imate u Bjelovaru, koliko ste prvo prijavili projekata i koji od tih projekata imaju sadržaj u sebi taj moment digitalne transformacije? Gledajte, mi smo prijavili realnih projekata preko 300 milijuna kuna, ali puno toga smo stavili ono što mi želimo napraviti. Mislim da je to čak i negdje oko 100, preko 100, 200 milijuna eura. Ali ono što je realno, kažem, negdje oko 300 milijuna kuna, mislim da je ono što možemo odmah krenuti. Samo nam dajte priliku, vjerujte mi, općine, gradovi i županije su spremni sve to procesuirati i sve to apsorbirati u smislu crpljenja sredstava iz europskih fondova. Ali gledajte problem, 150 milijuna kuna vrijednih europskih projekata je grad Bjelovar povukao. Za to smo možda trebali svog vlastitog doprinosa 40 milijuna kuna. Dakle, to je izuzetno malo timo. Međutim, tih 40 milijuna kuna smo jedva skupili da bi povukli 150. I zato sam se borio i zagovarao na sastancima vladajuće većine, kao i gospodin Čačić. Dakle, nismo mi kao liberali oni koji će se sad boriti protiv poreza na dohodak, jer to direktno nama izlazi iz kase. Nego smo baš kontra rekli, i to je ministar Marić prihvatio i to mi je drago da je to shvatio i da u tom smjeru ide, da ipak država nama kompenzira, dakle mi skidamo porez na dohodak, a država će pronaći sredstva kako će nam to kompenzirati, a ja vas uvjeravam da će država imati koristi od toga. Sad ću vam reći kako. Na 150 milijuna kuna, pogledajte samo koliko će PDV-a država dobiti na tih 150 milijuna kuna.
A koliko bi država dobila na ono što grad Bjelovar može na 30? Znači nije isto na 30 milijuna pokupiti PDV i na 150 milijuna kuna pokupiti PDV. Tako da će dugoročno državi se to puno više isplatiti i zato sam strašno zadovoljan sa ovim. I drago mi je kako vladajuća većina, koliko god tanka bila, 76 ruku, ali dobro funkcioniramo, dakle puno razgovaramo i imamo dosta međusobnog uvažavanja. Ne možemo niti mi manji partneri, ne znam, beskrajno utjecati na neke stvari, ali na neke ključne stvari kao što je ova, smo našli zajednički jezik s našim partnerima i to mi je drago i tako trebamo napraviti. Još jedna tema koja je izišla nakon ovog sastanka župana s premijerom i ministrom financija je novi zakon koji će smanjiti broj izravno biranih dužnosnika. Čini se da su se tamo neki žalili da će im nedostajati ti zamjenici zapravo župana. Ne znam kako je to na lokalnoj razini. I da je dogovoren ipak nekakva mogućnost da se ima više zamjenika, volontera. Jel vama stvara uvijek treba problem? Razgovarati. Ne, meni to konkretno neće stvoriti problem i podržavam tu odluku. Treba još jednom razmotriti, vidjeti doista do koje mjere ići i ja sam apsolutno za, i ovo je meni vrlo radikalan potez, bez obzira na sve, kogod što rekao, ali to je radikalan potez za naše prilike. 700 i nešto ovoga prilike dužnosnika će nestat. Međutim, imamo neke anomalije. Evo, primjerice mogu reći 35.000 stanovnika, dakle, iznad 35.000 stanovnika jedan zamjenik, ispod 35.000 stanovnika oba zamjenika. Recimo, evo sad, Koprivnica. Dakle, grad koji je ispod 35.000 stanovnika, ali je centar županije kao što je Bjelovar. Bjelovar ostaje zamjenik, Koprivnici ne. Mislim da tu ipak treba napraviti jednu distinkciju. Što se tiče ukidanja zamjenika, pa ne bi ja možda čak njih ni ukido. Bitno je samo da oni moraju ostati volonteri bez kune naknade, ako žele ostati. Ali mora biti bez kune naknade. Ja znam par slučajeva gdje imate u nekoj maloj općini s 2.500 stanovnika, imate načelnika profesionalca i zamjenika profesionalca. Mislim, yes. Takve stvari treba. Yes. Tako da, apsolutno ovo podržavam. Vidjeti još jednom, pročistiti to i kroz javnu raspravu i kroz saborsku raspravu i da dođemo do najboljeg rješenja, ali apsolutno podržavam to. 100 milijuna ovdje, 100 milijuna ondje, 100 milijuna gdje drugdje. I za čas mi stanjamo polako tu državu. I zadnje pitanje, kad ćemo imenovati državne tajnike? Ne znam, i to je vjerojatno isto cjelokupna ova situacija usporila cijelu tu proceduru. Ja sam i sam rekao da nas u smislu upravo tih izvršnih funkcija zanimaju državni tajnici. Mi smo se načelno neke stvari i dogovorili. Resori u kojima liberali otprilike bi i trebali biti zastupljeni. Tako da, dva ono ili što tri sam vidio, govorilo pa vidjet ćemo tu negdje. Evo, otprilike tako nešto. Ono što nas zanima su obrazovanje, zdravstvo, prometna infrastruktura. To je nama bitno evo, u smislu ove i digitalizacije. Tako da, taj resor je nama interesantan. To ja ne sramim ti reći. Mislim da je to i prirodno da se kaže da su to izvršne dužnosničke funkcije i mi želimo participirati u izvršnoj vlasti. Zašto? Ne zato zbog funkcije, nego želimo baš zbog toga da nešto implementiramo svih ovih stvari koje sam evo i danas govorio. Tako da ja mislim da se tu mogu napraviti određeni pomaci. Mi ćemo biti korektan partner. Evo ono što znam, što i mogu reći da doista na sastancima vladajuće većine nije tu bilo nikakvih ucjena, pritisaka ili bilo što drugog. To je dobro, to je isto jako dobar signal. Koliko znam, više manje je to sve načelno i dogovoreno. Partneri su tu bili po meni vrlo korektni, ali bilo je vrlo korektan i predsjednik vlade. 76 ruku imamo, ja mislim da je to dobro, to cijelo vrijeme komuniciram. Zašto je dobro? Zato što nema ucjenjivanja. Svi smo svjesni da jedni bez drugih ne možemo, a s druge strane, bolje imati 76 stabilnih nego 86 koji su remetilački. Sjetimo se svih onih vlada, a pogotovo se sjetimo onoga tajnice pripremite razrješenje. Koliko će biti stabilno, naravno, ovisit će i o tome koliko će zahtjeva dolaziti iz USKOK-a. Nadamo se da ih pa neki dolazi što više. Gledajte, nije sporno da mi imamo problem s korupcijom u ovoj zemlji. A što ako on se Barišić vrati? Mislim, čovjek je stavio mandat u mirovanje. Da, stavio mandat u mirovanje. Mislim da to častan potez. Kad mu prođe pritvor, prođe 6 mjeseci. To ćemo vidjeti. To ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Ne bojim se za većinu na kraju kraja. Pa ajde idemo na izbore. Meni je bitno ono što se sad vidi. Čekajte, da idete na izbore. Prije biste na izbore nego žetončiće. Pa naravno, pa ja sam to cijelo vrijeme komunicirao. Pa gledajte, pa vi ne možete vjerovati koliko je nama lakše bez Milana Bandića u većini. Ja sam bio dio, nisam bio dio vladajuće većine, sam bio dio stranke koja činila vladajuću većinu sa zmajem od papira, kako sam to volio govoriti.
Pa svima je laknulo, mislim da je Plenkoviću najviše laknulo to što više nema Bandića u većini. Pa to su bile muke. Svaki tjedan zna da dižete ruku zajedno sa svim tim žetončićima. Pa ovo je nema ljepšeg od ovog. 76 ruku, odgovorni ljudi, ljudi koji su iskusni u politici. Imate, pa gledajte, to je bit politike da svako od nas partnera zadovolji one interese koje obećao biračima. I to je bit politike od mogućeg, od nemogućeg napraviti nešto što je moguće. Dakle, ja vidim tu vrlo odgovorne, zdrave ljude koji ne idu populizam, koji ne idu u ucjenjivanje, koji ne idu u pritiske, koje ne zanimaju državne firme, a znamo da smo imali i takvih, dakle, koji su samo gledali koja državna firma, i to nas je dovelo do ove situacije do koje jesmo. Dakle, i ako hoćete to, ja bih isto tako, što se tiče državnih firmi, to je isto upitno, treba li nama na ovakav način upravljanje sa tim državnim mastodontima. Jer se sad vidi šta ti državni mastodonti donose. Evo, probili smo vrijeme, to jest možda tema za još jednu posebnu emisiju. Današnje smo vrijeme iscrpili. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama još jednom na pozivu. Vama, dragi gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.